takvi vatromet jede show za pet. Kribudav kao čokoladna lizeljka u Lunar Parku. Svako je jutro nedelja kad sam ja na majku. Gore dole na bajku imam gore dole majcu na bicu. Gore dole na sicu idem gore dole kad jedem picu. Paklam šicu i kaš krihericom gađam pticu. Dizalica svakom klincu. Letim kad imam krila i družim se s grupom malih lila vila. Kaj sam sreo u pet kod ringi špila pa smo jeli čokoladu. Dok su svirale trube, djeco ništa od bombona jer su štetni za zube. Ne znaju odrasli kako spuštaju se oblaci. Nek obrate se djeci kada briju na dizalici. Mikić u lizalici, HTV u dizalici. Oku i špriherici od bicikla žbici. Školica, gumi, gumi, pikule, kokanje. Nogomet, šica, masoni, play, rokanje. Doručak, ručak, večera pa spavanje. Oćemo marendu i crtić pa... Ne budi prosto. Dizalica je tu, ak ideš gore dole reci. Dobro jutro svima, počela je još jedna dizalica, ali izgleda bez nas, unutra je ludi tulum, ali mi ne možemo ući, vrata su zaglavljena. Samo malo, jeste li ikada pokušali plesati u ormalu, malo je tjesno, ali nije nemoguće. Ajde da pokušamo vani, ipak ima puno više mjesta. Ajde, pa evo ja sam pokušala, ali ne ide pa ne ide. Evo, čekajte ljudi, gdje je Bembo, zašto malo Bembo sam, ne pomogne? Malo sam očekljiva, joj, Bembo, nije tako veselo. Bembo, otvore vrata. Pomozi. Bembo! Čekaj, događa. Ljudi, gledajte, on je stavio postelju na vrata. Joj, znam, zašto? Bembo, je bilo da mi ne možemo ući. Bembo, on je sigurno gledao onaj film. Koji? O čudovištima. Ma ne, Bembo, ne moraš se bojati. U dizalicu nikada ne dolaze nepozvani gosti. U ormaru nam je bilo tjesno, a sad kad smo svi na okupu, idemo se malo razgibati. Tako je, djeco, aj pa Bembovsom. On ima plavu kosu, on ima pjege na nosu. Je Bembo lutak od svile, volim kad se smije, volim to svemirsko dijete, mlado dijete druge planete, jer kad vidim te nestašne oči, nešto u meni skoči. Čuvala bih sve njegove tajne, brojala bih s neba zvjezdice, čuvala bih sve njegove današnje nas dizalice očekuje bezbroj zanimljivih i strašnih priča. Prva će biti Bembova, a u njoj ćemo sresti Crvenkapicu i strašnog Vuka. Hey, good morning, Metropolis. It's now 5 after the hour of 6 a.m. Volite li priče o čudovištima? Zašto su nam mila čudovišta iz legendi, knjiga, filmova i ormara, objasnit će nam gost dizalice Dražen Ilinčić. Srce ti je kameni cvjet. Ne bojte se, u dizalici neće nedostajati ni glazbe. Za to će se pobrinuti Robert Mareković i Swingers. Dizalica, dizalica, sa gledam dječja lica. Najsvježije vijesti iz dječjeg svijeta stižu točno u 11 sati. Još su vruće, brzo puhnite da vas ne opeku. Iz zemlje Crtića pozvali smo u goste drage i dobre znance. Očekujemo Toma i Jerrya.
Vrijeme je za nagradnu pitalicu. Jesi čula kako... Pozorno nas gledajte i spremni na sve očekujte nagradne igre. Letite dizalicom i uživajte. Najveća jaja na svijetu nese pod A noj, pod B konj ili pod C slon. Iš gore dolje reci! Bubi kaže da je naš... A Bubi nikad ne laže. A Bubi nikad ne laže, točno. Bubi kaže, koja nikad ne laže, da je naš prvi jutarnji zadatak čitanje vaše pošte. Ajde. Zato što nas zanima. Zanima nas što ste nam pisali između dva tjedna, između dvije nedjelje, između dvije dizalice. Ali, ovaj put imamo jednu malu novost. A ta je da su vaša pisma toliko lijepa, toliko maštovita, da smo ih mi jednostavno morali nagraditi. Jel' tako, Bembo? Evo. A to su Paula Kovačić, Varaždinska 44, Nedelišće, koja nam je napravila zapravo jedno, zapravo knjigu, niti pismo, nego knjigu koja se zove Cica Mica. Evo, pročitat ću vam samo početak da stignemo i druga pisma pročitati. To je Striček Coflek, Kanta i Cica Mica Maca, nutra u kanti. Striček Coflek je uzeo Cicu Micu Macu. Dakle, ona je napravila jedan mali strip, evo, možemo ga i vidjeti. Samo malo. Paula ima samo 4 godine. Molim vas, jedan veliki pjesak za nas pravu dizaličarku. Ali imamo još jedno nagrađeno pismo, a to su nam poslala dva brata, Ante i Ivica Kostelac. Evo vidite. Kaže veliki pozdrav od Ante iz Antunovca kod Osijeka. Svi ste super, a najbolji je tko? Bembo, koliki je Bembo? Najbolji je Bembo. Bembo, koliki jezik imaš? Pa da, da svi skupa dođete na moj 10. rođendan, slavimo ga svi skupa i pozivamo i vas. Mašemo braći i kažemo da ste super. A jesi pokazala ovaj dio? Evo, tu su i crtež, ali za Bembo je... Ne, to počinje negdje drugdje, vrlo je komplicirano. Zašto protiv svoje volje da budeš pjevačica kad je ovdje bolje, kad je ovdje akcija? A dobro. Čije su to riječi? Da vidimo, riječi, da imamo dalje pokazati se. Glavne. Ja, Ivanke, ja. Doma Ivana, hvala. Faca prava i u briljantinu je bio glava. Ali za Bembo riječi hvala nema. U dizalici svakoj on je glavna tema, sad ja. Ivana je super cura. Bez nje bi dizalica bila tek da se gura. Bravo, Ante Ivica! Evo, samo malo. Da evo, za crveni mi nagrade smo. Nagrade. Evo, tu je samo malo. Prva, odnosno nagrada za našu Paulu, to je kišobrana čudovišta. Samo malo i pazle. I a druga da je nagrada čudovišta iz ormara i naravno tu je video kazeta. Sasvim darovi u modi. Super. Hvala vam puno, bog! Bog! Prelazimo na mailove. Prvi nam je poslala jedna Nikolina koja je naslikala Ivanku, Ivanu, Bemba i mene. Osim toga, evo sljedećeg maila koji nam je poslala Dora, koja ide u 4. razred osnovne škole Hugo Badelić u Slavonskom Brodu i danas slavi svoj rođendan u Sibinju. Pozdrav Dori, bog! Bog! Imamo još jedan mail koji kaže: zovem se Laura, imam 5 godina, iz Bjelovara sam i svake nedjelje redovito vas gledam i pišem, ali nikad ne pročitate moje pismo. Imam seku Korinu koja ima 1 godinu, ona vas voli također gledati. Puno pozdrava Bembu i svim dizaličarima od Laure. Ajmo jedan veliki pozdrav Lauri i cijelom Bjelovaru. Idemo dalje. Evo, pozdrav svim dizaličarima od Anice i Marije iz Karanca kod Belog manastira. One su poslale svoju sliku. Pozdravi njima. Najbolji ste, a pogotovo Bembo. Najviše mi se sviđaju njegove priče. Puno pozdrava iz Oblačne rijeke od Mateje. Mateja je također poslala svoju sliku. I evo još jednog maila, toliko za sada. Bog, zovem se Doris, imam 5 godina, rado gledam dizalicu. Najviše volim vaše priče, crtiće. Pozdrav svima, a posebno Bembu. Pozdrav i tebi, bok! Na Bemba i dizalicu misle naši mali slavljenici koji imaju lude rođendanske tulume. Evo, na primjer, jedna krasna pozivnica. Pozivam vas na svoj 10. rođendan koji će se održati 15.4. u 15 sati. Sretan Uskrs i evo cvijeće koje poklanjam svim dizaličnima. Snježana Mamula, hvala ti. A pogledaj ovog lijepog Bemba od komadića papira i lijepog Snješka kojeg su nam poslali. Pazi, Žarko se, samo da pokažu svima, Žarko se slikao ispred crnog platna kako bi ga svi bolje vidjeli. Da bi bio bijeli. Slikao na snijegu, niko ne bi znao da je ona fotografija. Dragi naš Žarko uživa na sjevernom polu,
jako. Kad padne puno snijega, pozvaćemo njega. Tako je. Tomislav i Ana. Evo, Bembo, Bembo, Bembiću. Ovaj tjedan i onda Žarko možda bio posjet u Gorskom kotaru ili Lici. Odvedi nas svuda ti, jer volimo te mi. A volimo mi i vas, male rođendanske, lijepe Ane i Tomislava Bajana i sve vas druge koje ste nam sad poslali, ali ne stignem još od vas pročitati. Odlično. Još jedno ćemo vas sve podsjetiti na naše adrese. Sretan rođendan. Ne, ajmo najprije ćemo sretan rođendan. Sretan rođendan! Dakle, želite li nam poslati pismo i tako osvojiti nagradu ako je super pismo? Želite li nam poslati pozivnicu i tako opet osvojiti nagradu ako je pozivnica super? Zapamtite naše adrese. Prva je Hrvatska radio televizija, Dizalica Prisavlje 30.000 Zagreba, druga je dizalica@hrt.hr. I nemojte zaboraviti na našu internet stranicu, njezina adresa je www.hrt.hr/dizalica. Tamo ste ovog tjedna mogli igrati i onu super nagradu i osvajati ona super čudovišta. Na našoj stranici možete provjeriti kojih je na kraju i dobio. Evo Bembo u cvjetnom obliku. Evo još jednog Bemba. Bembo u cvijeću. Bembo me je srećom na nešto podsjetio. Vrlo bitno. U cvjetnom obliku. Sljedeći tjedan je Dan planeta Zemlje, pa vas pozivamo da nam na tu temu možete slati i crteđe. A sada nešto još jako bitno, a to je da je Bembo Ivanki Domagoju... Ne, vrlo, vrlo sam virtuozna. Da je Bembo Ivanki Domagoju i meni obećao jednu priču, je li tako, Bembo? Bio je jako tajanstven, ništa nije htio reći, osim da se priča zove predstava. A kako se družbica upustila na Zelenom trgu u kazališnu avanturu? Ne znam, pogledaj. Ajmo. Bembove priče. Predstava. Dobar dan, zemljani. Pozdravlja bolelijac Bembo. Ops ili bops, slušajte kako trubi moj nos. Odlučio sam, danas ću postati glumac. No, danas je i veliko pospremanje u dvorištu bake Šircl. Baka Šircl voli Bemba, ali mu za svaki slučaj prijeti kaži prstom. Ops ili bops ili... Ja sam rođeni zabavljač. Uživa Bemba u novoj igri. Doduše, pritom je stradala kutija pozornica, ali ništa zato. Bembo je uredno svemirsko dijete. On ne ostavlja stari karton na ulici. Pažljivo prislanja uništenu kutiju uz brižno složeni otpad bake Šircl. Opsili, bopsili, što li se samo s ovom kutijom dade izvesti? Imam sreće, ove kutije su baš moj broj. Iz kućne veže izjuri baka Šircl naoružena metlom. Jako volim baku Šircl, smije se Bembo. Uvijek je spremna za igru lovice. U taj tren stiže Klara i zaustavlja trku. Bembo je odlučio osnovati kazalište za djecu, objašnjava Klara. Zato traži stare stvari od kojih će napraviti lutke i pozornicu. Baki se to sviđa i ona je bila dijete. Baka Šircl ima dobru ideju. Klara je prava prijateljica. Oslobađa Bemba iz nespretnih cipela. Ops ili bops, tko bi pomislio da je Klara ovako spretna? Veseli se Bembo. Baka Šircl iznosi punu kutiju starih igračaka i daruje ih malim prijateljima. Bembo je presretan. Evo glumaca za našu predstavu. A sad brzo, brzo u tajno skrovište družbe sa Zelenog trga. Doviđenja, bako Šircl, doviđenja! I dok nabrojiš do 10, Klara, Bembo i Lutke već su u tajnom skrovištu. Svi moraju što prije saznati novosti. Klara im opisuje Bembovu zamisao. Napravit će lutkarsko kazalište. Svi su ushićeni i svatko je brzo pronašao svoju lutku. Bom Bom već razgovara s gospođom Patkom. Bembo stupa u akciju. U tajnom skrovištu upućuje družbu kako napraviti paravan za glumce lutkare. Glumci se ne smiju vidjeti, a lutke pak moraju.
Hops ili bops ili na zemlji nikad nije dosadno. Uživam kao mala beba. Kad bi me sad vidjela učiteljica Baluba, ponosan je razigrani Bembo. Bembo je pravi glumac. Cijela družba uživa u njegovom nastupu. Bravo, Bembo! Klara, Zelena i Bom Bom također žele oživjeti lutke. Sjajan početak! Pljesak, molim! Družba odlučuje napraviti pravu predstavu. Izbor je pao. Biće to Crvenkapica. Žic provjerava jesu li sve lutke na broju. Sve su tu. Baka, mama, lovac, Crvenkapica i strašni vuk. Svatko je preuzeo svoj dio posla, baš kao u pravom kazalištu. Klara, Zelena, Bom Bom i Bembo su glumci. Frka je scenograf, a Žic redatelj. Proba je počela. Crvenkapica je srela strašnog vuka, no u pravi se tren pojavio lovac Luka. I opet kao u pravome kazalištu. Na kraju poklon. I opet pljesak, molim! Dva dana poslije u super tajno sklonište tajne družbe utrčava Žic. Teta Violeta iz vrtića poziva ih da izvedu Crvenkapicu. No, za nastup pred cijelim vrtićem valja se posebno potruditi, nastavlja Žic. Priču treba znati bez greške, treba napraviti lutke, napraviti scenu. Sve mora biti besprijekorno. To je pravo kazalište, zahtjeva redatelj Žic. Članovi družbe zaista su vrijedni. Tu se šiva, slika, lijepi. Crta, mjeri. Skakuće. Tekst se čita i više od 100 puta. Došao je i dan nastupa. Članovi nove kazališne družine sa Zelenog trga stižu u vrtić kod tete Violete. Teta ih srdačno pozdravlja tajnim pozdravom. Gledalište se puni radoznalom publikom. Jesu li svi pronašli svoje mjesta? Predstava počinje. Publika je začarana. Pažljivo prati sve što se na sceni događa. Iza paravana naši se mali glumci svojski trude. Treba oživjeti Crvenkapicu, lovca Luku i strašnog vuka. Ne smiju pogriješiti jer sva djeca dobro znaju priču o Crvenkapici.
sve je dobro završilo. Lovac Luka je spasio Crvenkapicu, a družba sa Zelenog trga zaslužila je veliki pljesak. Bravo, Klara! Bravo, Zelena! Bravo, Bom Bom! Bravo, Bembo! Bopsili, bopsili, srce mi nije ovako kucalo otkad sam krenuo u prvi razred na Boliliji. Uživa Bembo u zajedničkoj slavi. I na kraju svi su na okupu. Glumci i zadovoljna publika. Klik, klik. Biće to fotografija za naslovnice najpoznatijih novina. Imaš tako velika usta. Zato da ti se može nasmijati. A Bembo, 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 a zašto imaš tako velike uši? Zato da možeš čuti sve naše priče. A Bembo, Bembo, zašto ti nisi uopće strašan tako kako pričaju? Znam odgovor na to pitanje i to mi je rekao. Zato što mi u dizalici uvijek imamo sreće i dok ostavimo dođu strašni svemirci koji se moraju bojati, samo vesele svemirske bebe. Jo. Bembo, možda ti nisi znao, ali zemljani ti imaju jedan običaj. Oni ti strahovito vole slušati i pričati strašne priče o jednokim, grbavim, zubatim čudovištima, iako ih se boje, znaš? Čak ima i puno filmova o čudovištima. Ja to ne volim gledati. A u svemu tome pričat ćemo danas sa našim gostom, koji je pročitao jako puno knjiga i pogledao još više filmova o čudovištima i sve zna o njima. S nama je danas Draže Ilići! Dobrodošao! Dobrodošli! Evo ga. Napravili smo ti mjesto u našem dnevnom boravku, izvoli, uđi. Dražene, dobrodošao. Samo te moramo najprije upoznati, ček, da Dražen vidi Bemba, našeg svemirca, i moraš priznati on najveseliji svemirac koji postoji na zemlji. Nije ni malo čudovišta, nije čudovišta. I nije, tako, i potpuno je bezopasan i samo je vesel. Mi vas ostavljamo. Ostavi nas, evo ti mikrofon, izvoli, sjedi. Najprije nam moraš otkriti jednu stvar, ti si filmski kritičar. Pitao sam jutros djecu što je to filmski kritičar, nitko nije znao odgovor. Zna. Osim da on neko ne kritizira. Ja. Da, ne znam ni ja. Da, to nije zanimanje koje nije ni veselo, nije ni zanimljivo. Ozbiljno. Nije niti tako popularno. Barem ne sada, kasnije kad odrastu, onda mi je to interesantno. Sad, zašto je, samo mikrofon moraš držati bliže. Bliže, dobro. Zašto je, koja je uloga i koji je zadatak filmskog kritičara? Filmski kritičar pogleda film i onda nešto napiše o tome. Ili kaže o tome, ili bilo što već. I za to dobije novce. Evo, to je najkraća definicija. A zašto ljudi čitaju ono što je on napisao? Zato što ljudi su čudna bića koja vole znati da li se neko slaže s njihovim mišljenjem i ako se ne slaže onda ga mrze, ako se slaže onda ga vole. A ima li koristi od filmske kritike? Odnosno, da li meni, bi li se ti prema filmskoj kritici rukovodio kad bi išao gledati neki film? Bože sačuvaj, nikad ne bi čitao filmsku kritiku. Zašto? Pa zato što imam svoje mišljenje, šta će mi filmska kritika? Odlično. Hajmo se mi sada posvetiti čudovištima. Zašto ljudi, rekli smo da vole čitati što drugi pišu, pa tako i što pišu kritičari, sad mi reci zašto ljudi vole izmišljati čudovišta, odnosno pisati o njima, gledati filmove o njima? U školi nam govore budite dobri, doma nam govore budite dobri, pristojni, lijepi, pametni itd. I onda mi, nama to dosadi. Dobre. Šta ćemo stalno biti lijepi? Šta? Ne možemo biti svi lijepi, dobri, pametni itd. Onda zavolimo čudovišta jer ona su otpor svemu tome. Svemu tome. Izaberi mi svoja najomiljenija ili po tvojom mišljenju najstrašnija čudovišta koja postoje. Najstrašnija, poslije Baba Roge, jedan, to je klasika. To je klasika. Jedno strašno čudovište u filmu Osmi putnik. Aha. Čudovište koje ide po nekim cijevima, kojemu čak ne znamo kako izgleda. To je dosta strašno čudovište. I moje omiljeno čudovište je jedno ljudsko čudovište. U priči, koja je krasna priča, Dr. Jekyll i Mr. Hyde, engleskog pisa Roberta Louisa Stevensona, u kojoj je čudovište u koje se taj čovjek pretvara tak strašno da ga se ne može ni riječima opisati. To je sve neka opasna čudovišta. Od ovih malo veselijih sa filmova ili ovako smiješnijih? Iz Ratova zvijezda, recimo, najpopularnije čudovište, debeli veliki džaba, aha, koji ima 3 tone.
i koji radi razne nepodopštine. Možeš li predstaviti onima koji nisu gledali još uvijek Ratove zvijezda, o čemu, što je Džaba, tko je on? Pa Džaba je jedan veseljak, jedno veselo čudovište, koje nije baš previše dobro, ali ga svi zavole i on ima dobro ime, Džaba. Svi mjesecima dobro zvuči, lako se pamti. I sam njegov lik, dakle, on je ogroman, debeo, zločest i tako dalje, ljudima simpatičan. Što još postoje? Recimo, imamo čudovišta čak i u crtenim filmovima. Koja su tebi draga čudovišta? Da, imamo u crtenim filmovima. Imamo, recimo, u čudovište The Abominable Snowman, strašni snježni čovjek. Da se pokušavam predstaviti. Jeti, tako je. Jeti, strašni snježni čovjek koji ljulja, sad se ne sjećam, Zekoslava Mrkova ili Patka čak, Darkića, jeli, kaže, da. To je moj mali Darkić, ja ću ga nunati, dragati, paziti, maziti. Darkić jasno baš nije sretan s tom idejom. Da ga jeti ovako. Da ga jeti stisne. Mi, treba li se bojati čudovišta? I bojiš li se ti čudovišta? Da, treba se bojati čudovišta. Treba se bojati čudovišta, ali treba se bojati čudovišta koji su oko nas negdje uvijek. Sad ćemo pogledati neka od njih. Vidjeli smo vampira jednoga. Tako je. I vidjeli smo čudovište koje se zove čudovište, odnosno ljepotica i zvijer, odnosno zvijer se zove. Dakle, u čudovište se može neko i zaljubiti, ljepotica se zove. Najljepša ljepotica se zaljubila u čudovište, kako je to moguće? Tako je, a osim to imamo jednu super priču, isto tako, kad se neko zaljubi u čudovište, je Šrek, isto tako. Tako je, da. Isto čudovište koje na kraju zapravo postane vrlo drago, nježno i tako da. Međutim, u principu čudovišta nikad ne uspiju pobijediti ljude. Ni u najstrašnijim bajkama, jel tako? Uvijek... Zato jer su čudovišta dobra, ljudi su zli u stvari, ne? Oni su jači. I uvijek mi njih na kraju sredimo, jel tako? Ko su poznati borci protiv čudovišta? Možemo se neki sjetiti. Vitezi su najpoznatiji borci protiv zmajeva, to je najklasičniji oblik. Tako je, to je najpoznatiji oblik, oni su borci protiv čudovišta. Onda imamo Harry Pottera u novije vrijeme. Tako je, on primjer. Isto sredio sve koje treba. Imamo Gospodar prstenova, tako. To je jedna bajkovita situacija, isto jedna bajka u kojoj se jedna grupa ljudi bori protiv zla. I da pače, oni imaju čitavu jednu liniju čudovišta koje moraju srediti. To je sve prebogato čudovištima. Tako je. Da, rekao si mi, postoji li neko čudovište koje nam uskoro sada dolazi u Kina ili nešto, neka nova čudovišta, da li se ona izmišljaju ili se sada u filmovima ljudi stalno vraćaju onim klasičnim čudovištima? Čudovišta su sve simpatičnija. Evo imamo čudovište iz ormara, ne? Evo sad. Ona postaje sve veselija. Ona sve veselija, u biti uskoro ćemo svi više voljeti čudovišta nego ljude, jel? Da. Zato jer su ona dobra. A recimo, kad bi ti morao izdvojiti od sad osim ovih strašnih čudovišta, kad bi trebao izdvojiti ova neka vesela čudovišta, koje je tebi drago, veselo čudovište? Od veselih čudovišta. Da. Što misliš o Šreku? Pa Šrek mi je odličan. Evo recimo Šrek. Za one koji nisu gledali Šreka, tko je Šrek? Odnosno možemo li ga ukratko predstaviti? Pa Šrek je veselo čudovište. Veselo. Iz jedne vesele močvare, on je zelen, jel' tako? Zelen je, tako je. On se zove zeleno čudovište. Ovo isto je? Ovo je Majki. Ovo je Majki. I, odnosno, kako smo, kod nas je Okac, ja mislim, preveden. Okac je preveden. Evo, Majki, glas mu je dao Billy Crystal. I on je jedan simpatičan partner jednom većem čudovištu, kojem je glas dao John Goodman u filmu Čudovište iz ormara. I oni se međusobno druže i glavni su likovi u tom filmu. Ljepši sam od njega, da? Da. Ali on definitivno smiješni. Ok, idemo pogledati. They're goblins, Harry. He's rather disagreeable, isn't he? Throw him the dungeon! Forwards! Everyone will please not panic. My sword. And you have my bow. And my axe. This task was appointed to you, and if you do not find a way, no one will. The enemy has many spies, birds, beasts. But always remember, Frodo, the ring is trying to get back to its master. It wants. Less talk, more pain, marshmallow boy. Ah!
kill a bird. You call yourself a monster? Scary feet, scary feet, scary feet. Oop, the kid's awake. Okay, scary feet, scary feet, scary feet, scary feet, scary feet. Kids asleep. Twins and a bunk bed. Ooh, I thought I had you there. Okay, Sully, here we go. You ready? Follow it. Oh, it's over here. Oh, look over there. Don't let the kid touch it. Don't let it touch it. And I don't know, but it's been said. I love scaring kids in bed. Come on, fight that fox. Fight that fox. Scary. Ali u one koji se boje čudovišta. Oni koji preskakaju strašne stranice romana ili koji prešatali na sljedeći program kada se pojavi neki jezivi prizor na TV-u. Sada širom otvorite oči i nemojte se bojati. Jer sada dolazi ekipa koja samo govori istinite stvari i potvrđuje istinite priče. A to je ekipa vijesti u 11! Dizalica, sa gledam dječja lica, bez jednog zuba kraj zubica. Bi pa za mene pa ću sjesti, nakon cijelodnevnog trčanja po cesti, da pogledam vijesti. U Šibeniku održana natjecanje iz fizike i hrvatskog jezika. Oboren svjetski rekord u broju odlazaka u svemir. Vrijeme ovaj tjedan toplije, ali je dalje promjenjivo. Dobro jutro svima. Brze, točne, precizne i zanimljive. Tako se najkraće mogu opisati vijesti u 11. Ovo je najvažnija informativna emisija za sve mlađe od 15 godina. Naša marljiva Marijana pratila je najzanimljivije ovo tjedan natjecanje u Šibeniku. Evo što male dalmatinci znaju o hrvatskom jeziku i fizici. Ovih se dana u Šibeniku u osnovnoj školi Fausta Vrančića održalo županijsko natjecanje iz fizike, a u školi Jure Šišgorića iz hrvatskog jezika. Intelektualne snage s ta dva područja odmjerila su čak 102 učenika iz 10 osnovnih škola cijele Šibensko-kninske županije. Mi smo nakon natjecanja iz hrvatskog jezika ondje zatekli neke od najbržih u rješavanju mnogobrojnih zadataka. Evo što su nam rekli kako im je bilo.
Bila je negdje 10 stranica. Pitala me, prvi dio se sastojao od povijesti hrvatskog jezika, druga je bila gramatika, drugi dio gramatika. Pa najteži dio mi je bio prva stranica kad ste tražili nekakve stihovi iz kulturnih dijela povijesti hrvatskog jezika. A najlakše to mi je bila gramatika. To mi dobro ide. Došla sam iz Primoštena u osnovnu školu Jura Šišgorić na natjecanje iz hrvatskog jezika. Pa bilo je i teških pitanja, bilo je lakih. Pisali smo, imali smo vremena 90 minuta, dva školska sata. Vjerujemo da i nije bilo lako. Toliko pitanja, toliko puno priprema, sažeti ih u samo 90 minuta natjecanja. Nije zanemarivo, ne može svatko sve znati. Uznerviralo me to najviše što je bilo onih povijesnih pitanja kojih baš nisam dobra, a najlakše mi je bilo određivanje rečenica i tih. No, kako bilo, najbolje od njih dospjeće na državno natjecanje, a neki će se bez prijemnog ispita moći upisati u srednje škole, pa da za to dođe vrijeme. I fiziku i hrvatski jezik najbolje su znali gimnazijalci i osnovnoškolci iz Šibenika. Oni su ponosno osvojili prva tri mjesta. Nije bilo zanemarivo ni znanje učenika iz ostalih škola Šibensko-kninske županije. Dakako je na ovakvim natjecanjima uvijek riječ o vrlo oštroj intelektualnoj konkurenciji. Iz Šibenika za dizalicu Marijana. Najzanimljivija vijest iz svijeta svakako je rušenje svjetskog rekorda u broju letova u svemir. Jerry Ross u ponedjeljak je 7. put poletio u svemir. To do sada nije uspio ni jedan drugi astronaut. U posljednjoj minuti prije lansiranja otkriven je kvar, pa Jerry zamalo nije poletio. No na sreću tehničari su ga uspjeli popraviti u samo 11 sekundi. Jerry i njegovi prijatelji u svemir nose 13 metara dugu cijev, kralježnicu buduće međunarodne svemirske postaje. Astronautima će za potpuno sastavljanje međunarodne svemirske postaje trebati još 45 letova, a na kraju će one zamijeniti legendarnu rusku postaju Mir. Zaboravite papir i bojice, jer novi je slikarski hit Trava. U Velikoj Britaniji u središnjem Walesu dva su umjetnika razvila tehniku slikanja uz pomoć trave. Učenici tamošnje osnovne škole posjetili su ih u igraonici i pokušali sami stvoriti neku travnatu sliku. Tehnika je zapravo vrlo jednostavna. Slika se stvara usmjeravanjem svjetla na različite dijelove trave iz različitih kutova. Travke koje su u mraku postaju žute, a osvjetljeni dijelovi ostaju zeleni. Cijeli taj proces pomalo sliči razvijanju fotografija. Ovo su prava živa dijela, jer se slike mijenjaju kako trava raste. Vraćamo se u Hrvatsku. Naša ekipa saznala je što smeta najmlađim stanovnicima Virovitice. Povećalo. Pa želio bi da imamo zatvoreni bazen, da djeca preko zime da mogu na bazen, da ne bude dosadno. A trebalo bi još jedno igralište, onako za vrtuljcima i ljuljačkama. Imam, znam za dva, jedno je pokraj crkve, ali je skroz znak u rasulu. Drugo je kraj parka, no u parku ima puno narkomana, pa mi mama tamo ne da se igrati. Mislim da bi se više truda trebalo uložiti u organizaciju ovih športskih aktivnosti. Da bi trebalo malo bolje se to organizirati, trenice, košarke, nogomete, tako da to je dosta neorganizirano. Bacanje diska isto. To se rijetko ko bavi u Hrvatskoj tim od djece i mislim da bi to isto trebalo organizirati. Evo, ja bih volio da u našem gradu ima više kanti za smeće. Recimo, kad idem gradom, ne mogu gdje baciti papiriće, pa ih bacim na zemlju. Normalno, neće ih držati sad u džepu. Ako ja živim u zgradi, oko zgrade ima dvorište i ono jako je zagađeno. Mi smo u stanari oko tih zgrada smo ono priredili da čistimo na svaki tjedan. I tako i čistili smo, ali i ovi drugi koji dolaze, oni jako zagađuju to. I mislim da je ekologija u ovom gradu jako najvažnija i onda da bi to trebalo promijeniti. Iz kulture. U Zadru je premijerno prikazan dokumentarac Barkarioli. O čemu je zapravo riječ, otkrit će vam njegovi autori. Učenici osnovne škole Stanovi. Martina, izvoli. I po hladnoći i po vrućini, i po kiši i po vjetru kao danas, zadarski su Barkarioli uvijek tu.
svakodnevno plove na relaciji poluotok Žiga. I tako je, kažu, po nekima 800 godina, po drugima pak od kako je Zadra. Zadarski barkarioli siguran su prijevoz mnogim Zadranima. Za samo 3 kune i nekoliko minuta spajaju dva kraja grada i održavaju jedinstvenu tradiciju. Postojani barkarioli preživjeli su mnoge povijesne burne događaje i uspjeli se održati do danas, kada taj posao neizmjenice obavlja njih šestero. Upravo su oni tema prvog dokumentarnog filma kojeg su snimili učenici 7. razreda Zadarske osnovne škole Stanovi. Riječ je o prvoj školskoj radionici posvećenoj filmu, organiziranoj zahvaljujući nastavnici hrvatskog jezika Slavici Kovač i Hrvatskom filmskom savezu. Ideja i realizacija samostalni su rad nekolicine učenika, ipak sve pod budnim okom iskusnog snimatelja Vedrana Šamanovića. Mi smo snimali film o barkajolama, zato što smo se htjeli baš posvetiti tom poslu, jer je to atrakcija u Zadru, nigdje u Hrvatskoj nema toga. I zato što polako taj postao izumire. Ja sam bio snimatelj u toj ekipi. Ja sam snimao kadrove barkariola koji je plovio morem i snimao sam kadrove koji su kako mora i barkariola kako vesla. Najzanimljivije mi je bilo snimanje zvuka na jednom mulu, jer smo imali s obje dvije strane more okruženo, s ovom strane vesla, s ove strane smo imali šuštanje valova i onda smo cijelo vrijeme skakali s jedno na drugu stranu. Nakon priprema i nekoliko dana snimateljskog rada slijedi montaža filma, koji će biti predstavljen početkom lipnja na smotri učeničkog filmskog i video stvaralaštva te sljedeće godine na Lidranu. Za Vijesti 11. iz Zadra, Martina. A sada sunce, oblaci, kiše i snijeg. Nažalost, ovog tjedna bit će svega toga, zato čuvajte zdravlje. Kišu očekujemo u Slavoniji, a snijega i dalje ima u Lici i Gorskom kotaru. U Dalmaciji će se izmjenjivati sunčana i oblačna razdoblja. Ljeto je već počelo i to u Sahari. Ovaj tjedan tamo vlada velika pješčana oluja, a temperatura će uskoro doseći 40 stupnjeva. U Aziji je sunčano, a u Indoneziji je također izmjereno nevjerovatnih 39 stupnjeva. U Amazoni pada kiša kao i u Sjevernoj Americi. Europu je prekrio pojas oblaka, što znači da će se cijelo vrijeme izmjenjivati kiša i sunce. Gotovi smo. Ovaj tjedan čeka nas mnogo posla. Što ćemo raditi, saznat ćete točno za 7 dana. Do tada uživajte uz Bemba i njegove prijatelje. Bok! Dizalica, dizalica, sa gledam dječja lica, bez jednog zuba kred zubica. Pipa za mene pa ću sjesti, nakon cijelodnevnog trčanja po cesti da pogledam vijesti. Evo nas ponovno s vama. S nama je jutro su u studiju Robert Mareković i grupa Swinger. Sam ja veliki pozdrav za grupu Swinger! Dobro jutro. Kako si? Pa malo pospano. Znaš, ono, glazbenici imaju malo drugačiji bio ritam, ali snalazim se. Jeste ti uspjeli malo adrenalin? To jeste, to u svakom slučaju. I ti nama, hvala. Swingers, malo je čudan naziv, nije li? Jeste možda krije iza tog naziva neko čudovište da odmah odem? Osim mene nijedno. Pa nije, u principu raditi se o Swingers je bio film koji je prije par godina prezentirao ovu glazbu na novo u Americi nakon 30-40 godina, pa eto, s obzirom da to ime predstavlja glazbu koju sviramo, dakle nekakav swing, onda eto, mislim da je bilo zgodno da već u imenu se prepozna što radimo i kako radimo, pa mislim da je Swingers bilo jednostavno i za hrvatsko tržište ime, a i funkcionira nam i dalje gdje sviramo vani. Već u Njemačkoj i Sloveniji i tako, ne. Jel vas vole ljudi vani? Pa u Njemačkoj smo jako dobro prošli, ali Sloveniju tek načinjamo, tako da se ne hvalim uzalud. Dakle, dok bude, ona će se hvaliti, ali u Njemačkoj smo jako dobro prošli. Ali mislim da je glazba koja može definitivno svakog zagrijati, zar ne? Pa znaš šta, ja mislim da ova glazba, ono što je prednost te glazbe, što nikom nije iritantno. Dakle, ne moraš biti fan te glazbe, ali bez obzira na to, plesna je, ritmična je, jednostavna je, vesela je, nas je 10, imamo i svoj nekakav show za vrijeme nastupa. Tako da mislim da nikog ne smeta ta glazba koja nije preveliki ljubav.
imam osjećaj čak i ljudi koji ne vole plesati ovako da sjediš u nekom u nekoj diskoteci recimo ili klubu da bi počeo. Pa je. Pa malo. Pa je, to je taj, da, malo nogicama. Ovaj. Da, barem. Odmah koljeno radi. Tako, i prsti. Da, i prstići podskretaju. Je. To je jednostavno takva glazba, vesela i dinamična, onda je pristupačna jednom širom krugu ljudi. Da. Ajmo reći svima. Naša današnja tema, Roberte, su čudovišta. I opasna čudovišta, ne asociram te možda na nikakvo. Ne, baš. Ja sam gentleman, ne mogu ti to i priznat. Hvala ti. Koje si ti priče volio kad si bio mali? Pa ne znam, onog što se najviše sjećam, to je da mi je majka čitala Robin Hooda prije spavanja i nekako sam to najviše zapamtio, neko mi se najviše to u sjećanju urezalo, a prva koju sam sam pročitao je bio Šegrt Hlapića, to je ono čeg se sjećam. Jesi se bojao možda čudovišta iz mraka? Pa duše, bojao sam se mraka koji vjerojatno svi klinci duše i dan danas neko svjetlo ostavim upaljeno. Ali jesam malo, jesam, da. Ivanka se jako boji čudovišta. A da. I mraka, jel da Ivanka? Ne. Ni govora. Uopće. Upravo suprotno. Što radiš sad? Evo crtamo čudovište. Možemo vam pokazati neka koja smo napravili? Za sad. Evo, ovo je jedno glavato čudovište, žuti flomaster. Evo, autor je tu, pored mene. Evo, autor je tu. Ajmo dalje, vidimo evo, imamo jedno ovdje. Zeleno u nastajanju, isto zmaj, autorica. Mnogo oki zmaj. Četvero oki, da. Evo jedan zupko. Zupko. Vidi zupka jednog. A? Evo, mi smo pokazali svoje radove i ono, što ćemo sad? A sad za sve vas plašljive i za malo manje plašljive i one koje se uopće ne boje, postavljamo jednu potpuno bezopasnu nagradnu pitalicu. Vrlo brzo vidjet ćemo je i na ekranu, a ona glasi: čudovište iz Loch Nessa od Milja nazivamo pod A Lili, pod B Lesi ili pod C Nesi. Naš broj telefona možete vidjeti na ekranu, ako dozvoljavaju vaši stari, nazovite nas odmah. Tu smo, dijelimo nagrade, veseli smo, sretni. Ko to svoji? Ring, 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 ring. Aha, telefoni. Za nagradnu igru Lima samo nazovi. Igre se znam, dizalicu nazovi. Na 611-0801 i ovaj drugi tjedan pozivni 01. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Ivana, ovo je Robert Bembo, dizaličari naši. Ti si? Mario. Mario, otkud nas zoveš? Od Novske. Evo ti velika pozdrav. Jedna čudovišna pusa. Jesi čuo nagradnu pitalicu? Da. Ajde budi tako dobar pa pričekaj, još jednom ćemo je ponoviti. Može? Može. Čudovište iz Loch Nessa od Milja nazivamo pod A Lili, pod B Lesi, pod C Nesi. Odgovor je? C. Nesi, bravo! E, pazi sad, pazi. Ali ovo nije kraj kviza, nije kraj nagradnim pitalicama. Pod A. Vjeruješ li ti da se zaista u jezeru krije čudovište Nesi? Pa ne. Misliš da se ne krije čudovište Nesi? Ne znam baš što ćemo sad s nagradom. Pitanje B. Vjeruješ li da će Bembo sad iz rukava izvući jednu genijalnu nagradu za tebe? Da. Da. Bravo, Bembo, molim te, pokaži mu nagradu. Ajmo jedan veliki pljesak za našeg dizaličara. Pozdrav Novskoj! Hey! Ali ja moram priznati da se u dizalici dogodilo još jedno čudo, a to je da naša leteća Ivanka nije nikamo odletjela danas. A ja znam i zašto, zato što se boji čudovišta. Ni govora, to sam već rekla Ivani, ja ne vjerujem da čudovište postoje. Za razliku od vas tu svi u kojoj diskutirate o tome, ja znam, pouzdano znam, da čudovište ne dolaze iz nikakvih mračnih ulica, iz nikakvih ormara i uopće me nije strah. Oni se možda nalaze u nekim strašnim knjigama, po nekom kazalištu, možda u nekom filmu. A da, mislim da mi povjerujete, imam jedno malo istraživanje. Da, evo, sva sam se smrznula. Recim, jel ti vjeruješ da čudovišta postoje? Ne. Ne. Ti? Ne. E, ti jel vjeruješ da čudovišta ne. Postoje? Ne. Evo, moje malo, kratko istraživanje, jel čudovišta postoje? Ne. Pokazuje da čudovišta ne postoje. Dakle, ja nemam gdje ići danas. To, mislim, vrlo ste brzo ovo izveli istraživanje. Čak sumnjam da je namješteno, kako je jednoglasno. Ali evo, draženi, a onda ako vi tvrdite da nema čudovišta, onda mi uz pomoć naših čudovišta navijamo za jedan glazbeni broj. Može? Može. We'll get out that bed, wash your face and hands. I believe it to my soul, in the devil in
seafood store. I'm like a one-eyed cat peeping in a seafood store. Well, I can look at you, I can tell you I'm a child no more. Pozdrav swingersima, a sada u našu dizalicu stiže jedno dražesno, ljupko i prijateljski raspoloženo društvo, ili možda nije tako. U svakom slučaju, s nama su Tom i... Jerry! Jerry i Lucky. The Dupe's magnificent new headquarters. A fitting home for an organization that has fostered peace throughout the universe, even between the